Tijekom duge povijesti hrvatsko su tlo posjetila trojica papa, od kojih Ivan Pavao II čak 3 puta, odajući time veliku počast hrvatskim vjernicima kao malo kome na svijetu. Dolazim kao goloruki hodočasnih evanđelja, koje navještaj ljubavi, sloge i mira, rekao je papa Ivan Pavao II kada 10. rujna 1994. prvi put posjetio Hrvatsku. Posjet pape, ključne osobe zaslužne za međunarodno priznanje Hrvatske, bio je tada vezan uz 900. obljetnicu osnutka Zagrebačke biskupije, a zbio se u trenutku kad je trećina hrvatskoga područja bila pod srpskom okupacijom. Dok su grmjeli topovi, snagom svojega visokog moralnog autoriteta, Ivan Pavao II stalno je upozoravao međunarodnu zajednicu da oružano nasilje nad Hrvatskom obečašćuje Europu i svijet. 4 godine poslije, nastavljajući hodočašće vjere, ufanja i mira, papa Vojtila ponovno je došao u Hrvatsku. U nacionalnom marijanskom svetištu Mariji Bistrici pred više od 500.000 vjernika proglasio je blaženim kardinala i mučenika Alojzija Stepinca. Bio je to povijesni događaj u životu crkve i cijeloga hrvatskog naroda, te velik duhovni poticaj za napačani puk koji se tada vraćao na porušena ognjišta. Treći pohod pape Ivana Pavla II Hrvatskoj, koji istodobno bilo njegovo 100. putovanje u inozemstvo, bio je vremenski najduži i sadržajno najbogatiji. Papa je početkom lipnja 2003. već stari onemoćao, obišao praktično cijelu Hrvatsku. Uz mnoge druge aktivnosti predvodio je na otvorenom 4 mise u Osijeku, Rijeci, Zadru i Dubrovniku, gdje je proglasio blaženom Mariju Propetog Isusa Petković. Zanimljivo, svoje putovanje završio u Zadru, gdje je 825 godina prije pristao Aleksandar III, prvi papa koji je stupio na hrvatsko tlo. Na putu u Veneciju, u ožujku 1177. gdje se trebao sastati s carem Fridrihom Barbarosom, papa Aleksandar III morao se zbog oluje skloniti na Vis. Premda organiziran svečani doček, papa je odlučio krenuti sjevernije, tako da je uplovio u Zadarsku luku. Ondje se zadržao 4 dana, a zatim nastavio put prema Mlecima, zaustavivši se još na Rabu, gdje je blagoslovio Stolnu crkvu. U lipnju 2011. Hrvatsku je posjetio i papa Benedikt XVI. Stigao je u povodu prvog nacionalnog dana hrvatskih katoličkih obitelji. Mlade je pozvao da se ne boje braka, a sve Hrvate da se ne boje Europske unije, jer je, kako je rekao, Hrvatska oduvijek bila njezin dio u svim sferama.